Obvezni mirovinski fondovi koji upravljaju mirovinskom štednjom više od 2 milijuna hrvatskih građana i imovinom od gotovo 112 milijardi kuna ostvarili su u protekloj godini nadprosječne rezultate, a u proteklih 18 godina uvećali su štednju građana za oko 42 milijarde kuna. 2019. godine obvezni mirovinski fondovi su ostvarili zaista dobre rezultate za svoje članove, tako da smo u portfelju A, koji je portfelj koji može najviše ulagati u dionice, ostvarili preko 13% prinosa za članove. U fondu B, koji je najveći portfelj u kojem je najviše članova, ostvarili smo preko 9% prinosa. I u portfelju C, koji se odnosi na članove koji su blizu umirovljenja, ostvarili smo preko 5% prinosa. Dakle, zaista dobri rezultati, dobri prinosi, dobra zarada u protekloj godini za naše članove. Prema podacima HANFA, 4 mirovinska fonda su u prvih 11 mjeseci prošle godine za mirovine isplatili 844 milijuna kuna. Otprilike polovica osiguranika drugog stupa bira kombiniranu mirovinu, dok ostali odabiru povratak u prvi stup. Također, podaci koji govore o tome koliko ovih dana ljudi koji biraju mirovinu, odlaze u mirovinu, oko 50% ljudi bira kombiniranu mirovinu. Dakle, više im se isplati veći iznos ako su i u prvom i u drugom stupu. S obzirom da to nije ni pola radnog vijeka, zaključak se nameće sam po sebi. Kako vrijeme prolazi, sve će se više ljudi isplatiti biti i u drugom stupu, mirovine će biti veće, nešto veće ako su u drugom stupu, i to je dobar put kad ljudi budu provodili cijeli radni vijek u drugom stupu. Nekako naša procjena da će 96-97% ljudi imati koristi od postojanja drugog stupa. U 2020. godini obvezni mirovinski fondovi vide daljnje prilike za ulaganja, a njihov potencijal za ulaganje iznosi 110 milijardi kuna. Znači, mi smo spremni za sudjelovanje u otkupu dionica koje su sad u državnom vlasništvu putem bilo kojeg modela, ali javna ponuda nam je definitivno preferirani model ako možemo birati. Nadalje, spremni smo za dokapitalizaciju postojećih društava. Posebno nas isto tako zanimaju društva koja nikad nisu imala nikakve veze s državom. To su nova, mlada, rastuća društva, pogotovo oni koji su u tehnološkom sektoru. A isto tako zainteresirani smo i to ovaj naš zakon na neki način stimulira i omogućuje. Spremni smo za ulaganje u infrastrukturne projekte, prije svega na području energetike i prometa. Očekivanja analitičara na tržištima kapitala za ovu godinu su pozitivna, premda cijelo vrijeme postoje pojačani rizici i oko trgovinskih odnosa u svijetu i oko nekih kriznih žarišta. Čelni ljudi obveznih mirovinskih fondova u Hrvatskoj vjeruju kako će nastaviti trend zarađivanja za svoje članove.